smrkla noć i zvijezda sjaj, modro i duboko je more. Ali netko malen se ušuškao i polako u san tone. Kruži, kruži, čamac mali, stane ti u dlan. Već je i na pučini, dalek kao san. Spusti svoje darce, svjetalce upali i ubrzo stići ćeš u vrt pod zvijezdama mali. Jasna basna, jasna basna. U vrtu pod zvijezdama. Iko piko plavi hlača, ulovit ćemo nunača. Požuri se, nunaču! Jasna basna. Tko je to? Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna i Iko piko. Jasna basna. Jasna basna, to sam ja. Jasna, to bar svatko zna. Basna, svi me znaju tu. Jasnu basnu prekrasnu. Jasna basna. Ja se zovem Iko piko, Iko piko tek toliko Iko. Ja se zovem Iko piko, Iko piko tek samo toliko. Jasna basna. Jasna. Jasna basna. Jasna basna i Iko piko. Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna.
Pogledaj gore, pogledaj dolje, lijevo, desno i svuda oko sebe. Evo kuće. Čija je to kuća? Ima li koga doma ili nema nikoga? Da vidimo. Maka paka. Maka paka, aka vaka, mika maka mu. Maka paka, tika taka, cika caka bu. Tam tam, jadam dam, pika paka šu. Maka paka, aka vaka, mika maka mu. Zdravo, maka paka. Što ćeš danas raditi? Hoćeš li izaći u vrt? Možemo li i mi s tobom? Maka paka ima brum brum. Maka paka ima spužvu i sapun. Maka paka ima paf paf. Maka paka ima i trubu. O! Kako truba čudno zvuči. Obično ne zvuči tako. Tko je to ovdje? Mičići. Mičići su vrlo sitni. Prijatelji su mi bitni. 10 ih je, vojska cijela, ali su manji i od pčela. 1 mičić, 2 mičića, 3 mičića, 4 mičića, 5 mičića, 6 mičića, 7 mičića, 8 mičića, 9 mičića, 10 mičića.
Kakav čudan zvuk. Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna. Kakav čudan zvuk. Jasna basna. Jasna basna. Bez brige, Iko Piko. To je samo čudan zvuk. Jasna basna. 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 Maka paka. Tam tam. Jasna basna. Maka paka. Jasna basna. Maka paka, maka paka. Jasna basna. Tam tam. Jasna basna. Kako truba čudno trubi. Jasna basna. Makina pakina truba proizvodi čudan zvuk. Jasna basna. Maka paka. Jasna basna. Makina pakina truba očito se pokvarila. Jasna basna. Maka paka. Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna. Sjetila si se kako da raspoložiš maku paku? Otplesat ćeš joj. Jasnica. Jasnica. Sjajno si se dosjetila kako da raspoložiš maku paku. Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna, jasna basna. Jasna basna, jasna basna. Juhu. Jasna basna. Jasna basna. Maka paka. Jasna basna. Buu. Maka paka. Jasna basna. Maka paka paka. Zamislite. Pogledajte što je ispalo iz makine pakine trube. Krasan kamen.
jasna basna. Sada Makina Pakina truba zvuči kao prije. Jasnica. Maka paka. Jasna basna. Jasnica. Jasnica. Jasna basna. Maka paka. Jasna basna. Maka paka. Jasna basna. Kakav divan dar. Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna. Jasnica. Maka paka. Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna. Hvala, Maka Paka. Jasna basna. Jasna basna. Maka paka. Jasna basna. U Makinoj Pakinoj trubi bio je kamen. Ma nije li to divno? Jasna basna. Maka-paka, maka-paka, maka-paka.
Cvrkutavci su otpjevali svoju pjesmu. Vrijeme je za spavanje, Maka Paka. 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 Priča. Jednom davno u vrtu pod zvijezdama začuo se čudan zvuk. Tru-tru, tru-tru, tru-tru. Kakav čudan zvuk proizvodi Makina Pakina truba. U njoj je bio kamen. Maka Paka dala je kamen jasni basni. Hvala, Maka Paka. Maka Paka. Maka Paka. Na spavanje, Maka Paka. Maka Paka. Maka Paka. Na spavanje, jasna basna. Jasnica. Na spavanje, mičići. Na spavanje, bumblice.
spavanje hahavci. Na spavanje tutaču. I ti na spavanje nunaču. Svi na spavanje. Samo malo. Netko nije u krevetu. Tko nije u krevetu? Iko Piko nije u krevetu. Bez brige, Iko Piko. Vrijeme je za polazak.